poštovani gradonačelniče, poštovana predstavnice županije Neretvansko-Dubrovačke, mogu reći draga ravnateljice, jer 5 godina izvršno surađujemo, Dubrovački javna ustanova u kulturi Dubrovačkih ljetnih igara. Brojni novinari, hvala vam lijepo da ste došli u tako velikom broju i da ste u stvari pokazali iznimni interes koji vlada za program Dubrovačkih ljetnih igara, evo 68. put. Pa počet ću stvari od ovoga što je gospar Franković rekao. Ja sam doista izuzetno zahvalan na ovakvoj ocjeni programa i to je točno u stvari nekakav smjer kako, ja mislim, svaki intendant koji se ovdje nađe mora razmišljati. To nije pitanje nekakvih osobnih estetika, nego jednostavno nekih zadatosti koje nameće sam grad i sama ta osnovna ideja koju je dr. Marko Fotes postavio kao ambientalni festival. Mislim da se od njega dakako ne može pobjeći, da je to ključna činjenica. Inače, gospara Frankovića sam u stvari zapamtio, to je bilo mislim prije 4 godine ili 5 kad ste se kandidirali, mislim, u onom prvom mandatu. Prije dvije je to bilo. Dakle, tad sam zapamtio što je bio jedini kandidat koji je u stvari govorio i spomenuo igre i kulturu u gradu Dubrovniku u okviru svog programa i meni je to bilo izuzetno drago da netko prepoznaje konačno da je upravo Dubrovnik fundamentalno grad kulture, pa onda svega ostalog, dakako da i ostale stvari imaju pravo za življenje, ne može se od kulture samo živjeti, ali je kultura doista od svih gradova u Hrvatskoj u Dubrovniku ključna. Ključna je već zbog onoga što su nam ostavili stari, zbog same arhitekture, ali također i zbog jedne nevjerojatno bogate tradicije koja se ne bi smjela ugušiti. Evo, sjetimo se samo feste Svetog Vlaha, koja je jedan, ja bih rekao, isto fenomen koji možda ima samo nekoliko na Mediteranu, recimo poput Palerma, recimo sam pada na pamet Napulja, dakle nekoliko gradova gdje postoje takve još uvijek žive tradicije proslave Parca. Evo to je ovako kratko za uvod. Što se samog programa tiče, ja nisam konceptualno odustao od onoga što sam najavljivao na Svetog Vlaha, odnosno na svječnicu. Znači sloboda, ona sloboda koja je zapisana u riječima Gundulića, a u krajnjoj liniji i samog malog vijeća. Znači ona sloboda koja se ne prodaje za zlato, ona je tema ili ona se tematizira i ove godine u igrama. Ona je dakako bila i do sada prisutna, ja nisam ništa nešto posebno novo izmislio, ali mi se čini da je vrijeme i svijet u kojem živimo zreo da postavimo si zajedno pitanje o tome što nam uopće znači sloboda, jesmo li slobodni, da li sloboda ima smisla, da li se vrijedi prodati ili ne, da nekako pokušam tu dovesti našeg velikog Vladu Gotovca, dakle nekako u fokus. To su pitanja koja se nameću i na koja umjetnost stalno progovara. Desio se u stvari jedan paradoks. Kad gledate povijest 20. stoljeća, povijest 20. stoljeća je u svim velikim umjetničkim djelima povijest ljudi koji nisu smjeli govoriti, kojima je umjetnost bila nekakav put da u stvari progovore onome o čemu ne smiju govoriti zbog toga što im ili političke vlasti, ili ekonomska situacija, ili razni razlozi nisu dali da govore. Sad se nalazimo u jednoj situaciji u kojoj je lakše govoriti, ako moram reći da ova nova situacija sa Facebookom, sa Facebook prekršajima u kojima su neki ljudi zbog toga što su pisali na Facebook imali problema, dakle to je možda neki put buduće cenzure, ali u principu, dakle, danas smo slobodni govoriti i možemo govoriti zbilja što nam padne na pamet i činimo se na izgled slobodni, a možda nismo nikad bili toliko neslobodni kao što smo danas u takozvanom demokratskom društvu. Evo, to su neka moja razmišljanja koja su se odrazila neposredno na ovaj program, koji je trebao u stvari biti još bogatiji, on je trebao imati još nekoliko važnih sastavnica koje sam spomenuo na Svetog Vlaha, međutim, evo, to je, nažalost, zbog financijske situacije i jedne kaotične situacije u političkom smislu, zato što smo u stvari dosta kasno imali vladu u trenutku kad je već program bio donesen, tako da se nisu neke ideje mogle realizirati, ali ja sam se trudio ostati vjeran u stvari toj ideje i slobode. O slobodi ću progovoriti na samom otvaranju, vidjet ćete kad otvaranje završi, moći ćete, ja mislim, pratiti taj trag mog razmišljanja o slobodi. U tu priču o slobodi je dakako uklopljen i Marin Držić, veliki pisac kojeg je upravo tadašnja dubrovačka vlast protjerala iz grada,
on je, njegov život i njegova sudbina su ujedno i tema druge premijere dramske ove godine, Viktorije od neprijatelja, u kojoj su Hrvoje Ivanković i Ivica Boban isto na jedan vrlo zanimljiv način progovorili o tom problemu, dakle, tko je bio Držić, što znači njegova riječ, da li je doista bio u pravu, da li je ta odluka o protjerivanju bila ishitrena. Ono što je vrlo zgodno, Ivanković je koristio konkretne dokumente i tekstove iz, dakle, same povijesti. Znači, nije samo konfabulirao, nego je doista koristio i same isprave iz tog vremena u tom tekstu. Evo, koliko god, obično, kad se spomene Držić, onda to nekom miriše na lektiru, pa se čini sporo i odbojno. Mogu vam reći da je predstava već sada završena, već sam uspio vidjeti jedan dio i ona se doista odigra u jednom furioznom tempu i bit će pravi užitak pogledati. Dakle, ona je doista napravljena kao da se radi o suvremenom tekstu. Evo, s druge premijere ću skočiti na prvu premijeru, Glembajevi u Dubrovniku. Dakako, bilo je već puno rasprave o pro et kontra. Zašto staviti Glembajeve, koji su, evo, kako kažu mnogi kolege u drami, jedan komad koji je tipičan za jednu situaciju scenske kutije, znači nekog zatvorenog kazališta. Evo, kako su se Glembajevi dogodili kao ambientalni teatar. Dakako, ja kao intendant ne mogu biti prorok. Ja mogu pomoći kolegama koje sam pozvao da naprave određenu predstavu, ali ne mogu znati kako će predstava ispast. Dakle, mogu se truditi da im malo pomognem. Međutim, dakako, jako bih volio da to bude jedna vrlo zanimljiva i doista originalna predstava. Ona za sad već pokazuje mnoge elemente koji će sasvim sigurno činiti originalom, dopalo se to nekome ili ne. Glembajevi su dakako tekst koji kao da je danas napisan. Ono što je fascinantno, što se u stvari u hrvatskom društvu nije od tog vremena ništa promijenilo. Znači, čitajući danas o Glembajevima, vi možete zamisliti da je to priča o Agrokoru i Todoriću, samo zamijenite imena. Ja mislim da bi svi dijalozi štimali potpuno, znači to je s te strane vrlo relevantno. Redatelj Sviben je napravio zbilja ingeniozan izbor s time što je u stvari odabrao umjetničku galeriju kao prostor u kojem se Glembajevi igraju. Dakle, našao je doista adekvatan prostor koji je, znači, neko kasno 19. stoljeće, koji doista izrasta na jedan prirodan način u tom smislu kako ga je Krleža zamislio. Tako da će možda to biti nekakav mediteranski Glembaj, ali će on sasvim sigurno vrlo dobro sjesti u sam prostor kako ga je redatelj zamislio. Također se pojavljuje i glazba u samoj predstavi. Evo, i prije prošle godine bilo, kad se najavljivala kafetarija, bilo je nekih spominjanja mjuzikla. Ja ne bih rekao da se radi o mjuziklu, radi se o dramskoj predstavi u koju je glazba uklopljena na jedan dramaturški vrlo zanimljiv način. Glazbu radi kolega Tanodi, profesor kompozicije na Muzičkoj akademiji, i to baš primijenjene glazbe, dakle, on je specijalist za to. Dakle, interesantno je u samoj strukturi teksta što možemo reći da je sam Krleža napisao u najboljoj maniri ekspresionizma i Strindberga jedan tekst u kojem je puno toga dakako izrečeno, ali tekst je tako sastavljen da postoje, ja bih rekao, gotovo oblačići teksta koji nije izrečen, koji spadaju u podtekst. I upravo te dramske momente koji nisu realistični, gdje se nagovještavaju neke namjere ili neki osjećaji, ili neke situacije koje nisu vidljive na prvi pogled iz relacije između likova, u takvim situacijama će glazba pomoći i pokušati izdići cijelo dramsko pismo na jedan drukčiji, jedan malo viši nivo. Evo, to je ono što vam mogu odati o dvije dramske premijere. Dakako, da se tu još radi o puno detalja, vrlo mi je drago da smo u stanju ponoviti obje uspješnice prošle godine, Kafetarije i Otela, koliko čujem, evo, veliki interes vlada. Tako da, ja se nadam da će obje predstave imati jedan dugi život i nakon ovih dubrovačkih ljetnih igara. Što se tiče glazbenog programa, on je upravo, kako je gradonačelnik rekao, on je sastavljen po ključu međunarodnog i domaćeg, dakle nacionalnog. To je ono što je ključ kako u stvari glazbeni program treba sastaviti. On je ove sezone malo manje fokusiran na Dvor i na koncerte, a u stvari je napravio jedan iskorak koji je značajan i koji sam ja u stvari tijekom svih ovih 5 godina bivanja
na Dubrovačkim ljetnim igrama stalno pokušao napraviti, ali su mi uvijek ograničavajuća financijska sredstva sprečavala da to napravim. Evo, budući da je ovo moja zadnja godina, ja sam sa užitkom napravio to ove godine. Dakle, imamo konačno premijeru opere, dakle opere koja nije neko gostovanje, nego produkcija upravo Dubrovačkih ljetnih igara. Radi se o Orlandu, dakle, evo odabir koji sam ja već imao, ako se sjećate, kad smo radili barok i suvremenost, to je bilo dok sam bio ravnatelj glazbenog programa. Već sam tad htio postaviti Orlanda, zato što je Orlando simbol Dubrovnika i nije samo simbol Dubrovnika u nekom skulturalnom smislu. Svi znamo dakako da je Orlando vlakac bio mjera za dužinu i za koje što drugo Dubrovačke ljetne republike, Dubrovačke republike nije bila samo ljetna, bila je više stoljetna, je bila ipak stoljetna. Da, da. Ali evo, očito me te sezone muče, odate lapsus. Nego Orlando se u stvari nalazi i po mnogim europskim gradovima i na neki način pokazuje kako je postojala jedna jaka tradicija postavljanja upravo Orlanda kao kipa. Interesantno je da se to nalazi od sjeverne Europe do mediteranske Europe, dakle da je svuda Orlando prisutan. Tako da Orlando, kad prolazite pored njega, on je na neki način simbol te veze Dubrovnika sa cijelom Europom i sa svijetom. Orlando je ujedno bio jedan vrlo, kao što znate, iz Torquata Tassa, a osobito iz Ariosta, koji je u krajnjoj liniji nazvao njegov svoj pjesni Orlando. Dakle, je bio jedan vitez koji se borio za kršćansku Europu u Jeruzalemu, za oslobođenje Jeruzalema. Međutim, tamo je doživio razno razne avanture koje su vrlo zanimljive. Dakako, radi se o baroknoj poeziji, pa to danas kad slušamo može se činiti malo ovako dugočasnim, malo dosadnim. Međutim, kad malo bolje pročitate između redova, onda shvatite da, kao što sam rekao za Držića, također mogu reći i za Tassa i Ariosta, oni kao da su danas napisali stvari taj spjev. Vidite da se u stvari ništa novo ne događa, na neki način se ponovo pojavljuju ista pitanja. Sva ta pitanja od rata u Siriji, izbjeglica, konfrontacije velikih svjetskih religija, znači to su sve pitanja koja su se postavljala u 13., u 15., u 16. stoljeću, kada su bili, dakle, ovi veliki pjesnici, koje postavljamo mi danas, evo, na početku 21. stoljeća, i još uvijek nismo u stvari našli neki zadovoljavajući odgovor. Vidjet ćete na jedan vrlo zgodan način i Handel i njegov libretist u stvari progovaraju o tom problemu. Ono što mogu malo samo na ovako kao neke tri točkice vam naglasiti, jeste da se Orlando zaljubljuje unatoč toga što je kršćanski vitez u jednu nevjernicu, jel, i onda iz toga kreće cijela storija. Ono što mi je vrlo drago, ova moja ideja da pokušamo ponovo igrati u nekim uvjetima koji nisu bučni, ja se nadam da će funkcionirati na Lokrumu. Lokrum je zadnja oaza u kojem možemo izvoditi glazbu bez pojačala, bez mikrofona, što znate da je za klasičnu glazbu presudno. Predstava se odigrava u benediktinskom samostanu, onom iz 16. stoljeća, dakle ne u stvari ruševinama crkve iz 12. nego u stvari u ovom novijem, da tako kažem, samostanu, u onom labirintu sastavljenom od grmlja, i mislim da će biti vrlo, vrlo zanimljiva predstava. Evo, to je nekakav osnovni projekt koji se događa u samom glazbenom dijelu programa. Tu bi svakako još naglasio izvrsnu suradnju sa gradom Zagrebom, koji podržava i financijski jedan dio programa, možemo reći Zagreba u Dubrovniku, tako da imamo gostovanje Lavuđeg jezera. To je doduše dio programa koji nisu podržali, jer je to nacionalna kuća. Zatim je tu gostovanje Zagrebačke filharmonije, koje je podržano na koncertu koji radimo in memorijem prerano preminulom kolegi Vjekoslavu Šuteju, koji, kao što znate, bio također i ravnatelj glazbenog programa Dubrovačkih ljetnih igara i bio je šef dirigent Zagrebačke filharmonije. I evo, odatle meni došla ideja da na neki način spojimo te dvije njegove funkcije i da ga se sjetimo kroz izvedbu kultne Carmine Burane, koju je on tako rado i često dirigirao. Dakle, to je koncert koji se događa 11.7. Evo, od tud podrške grada Zagreba, i također grad Zagreb nam je pomogao u gostovanju predstavi Hinkeman, jedna od najnagrađivanijih predstava protekle godine u Hrvatskom glumištu Zagrebačkog kazališta mladih. Treba dodati da HNK Zagreb
ne dolazi samo s Labuđim jezerom, nego također sa vrlo hvaljenom i vrlo dobro prihvaćenom predstavom Tri zime Tene Štinjičić, naše sjajne spisateljice koja, kao što znate, postigla europski uspjeh i danas djeluje i radi u Londonu, dakle jedna od najvažnijih, ne samo hrvatskih, nego i britanskih spisateljica. Što reći, dakle, tu postoji jedan niz koncerata koji su također na ovaj ili na onaj način povezani sa tom pričom i idejom slobode. Posebno bih naglasio koncert Trija 1887 sa klarinetistom Domagojem Pavlovićem, premda vam se može činiti ovako, što kažem, da to se ne radi o nekim slavnim umjetnicima i ne radi se, to su moje dragi kolege koji djeluju uglavnom ili na Muzičkoj akademiji ili u gradu Zagrebu. Međutim, podvig se sastoji u tome što oni, recimo, izvode Mesijanov kvartet za kraj vremena, jednu sjajnu kompoziciju koju je napisao Olivier Messiaen zatočen za vrijeme Drugog svjetskog rata u koncentracijskom logoru. Dakle, to je, kao što znate, Messiaen je bio izuzetno duboki vjernik, bio čovjek koji je na jedan mistični način shvaćao kršćanstvo i ne samo kršćanstvo, razmišljao je ekumeni, i u stvari je sjajno čuti u jednoj pozamašnoj kompoziciji koja traje 40 minuta to njegovo razmišljanje o kraju vremena, kraju svijeta. Možete si sami zamisliti kako je to bilo sjediti za vrijeme Drugog svjetskog rata u jednom logoru i razmišljati ne o samo vlastitom kraju, nego uopće o kraju vremena. Dakako da je, možete me pitati zašto to ima veze sa slobodom, ima jako puno veze sa slobodom. Od grčkog filozofa Epikteta nadalje, sami znate, sebe mogu oduzeti, ali vam misli ne mogu oduzeti. Znači, upravo ta Messiaenova kompozicija je sjajan primjer kako sloboda misli i izraza postoji, čak i onda kada praktički ne ostave ništa osim olovke i notnog papira. Dakle, još uvijek ste slobodni se izraziti i evo ostaviti jednu kompoziciju koja je sasvim sigurno napisana za vječnost. Dakako, o samim pojedinim ovakvim programima, što će se događati, to ćete još čuti tijekom samog festivala. Ovo je ovako neki grubi nacrt programa. Kao što vidite, puno je toga, puno je zanimljivih kompozicija, puno je zanimljivih tekstova. Na neki način je to i sreće i nesreća Dubrovačkog ljetnog festivala, dakle Dubrovačkih ljetnih igara, što traju tako dugo. Znači, s jedne strane imamo 47 dana intenzivnog događanja, evo možete pogledati proći kroz knjižicu, praktički nema dana da se doista nešto ne događa, često i po dva, tri događanja su u jedan dan. Evo, iz mog kontakta sa inozemnim kolegama mogu vam reći da su doista svi fascinirani u stvari s takvim intenzivnim i dugačkim programom i to je jedna rijetkost danas u Europi. Postoje festivali koji daleko više imaju novaca, koji dakako mogu pozvati daleko zvučnije imena nego Dubrovačke ljetne igre, ali oni su nažalost danas svedeni svi na tjedan do dva, dakle tu je negdje neka mjera. Ovo trajanje od 45 dana je s jedne strane sjajno, dakle ja sam kao intendant dakako presretan da sam mogao raditi u okvirima od 45 dana, dakle smišljati jedan toliko veliki program. S druge strane, dakako kad se pogledaju cifre o kojoj kolegica Medo govorila, onda obično imate uvijek prigovore onih koji ne dobiju tolike novce, a onda kažu pa dobro, zašto taj Dubrovački festival dobija toliko novaca, pa to su pusti milioni koji se spaljuju, jel, dakle čuli ste svi sami takve izjave. Međutim, mogu vam reći kad dakle, malo potrebite znanje za aritmetike i kad podijelite te iznose na 47 dana, onda ćete vidjeti da Dubrovačke ljetne igre nisu ništa jako obilno financirane, nego suprotno, u stvari da smo u jednoj situaciji gdje se zbilje trudimo, kako bi se reklo vozački, dakle da vozimo na rezervu, dakle da se trudimo zbilje s malo sredstava u stvari napraviti čim kvalitetniji program. Tako da evo imajte, kad nas kritizirate i pišete o nama, imajte to u vidu, dakle da nismo, kako se to voli reći, debela guska koja mađu vrat, nego kad malo točnije pomislite, onda ćete shvatiti da smo u stvari jedan festival koji se bori za svoje pravo glasa u jednoj bitno izmijenjenoj situaciji od prije 50 godina, dakle kad to usporedimo s početkom festivala, mi danas živimo u jednom promijenjenom konceptu kulture koji podrazumijeva daleko više zabavu nego kulturu. I dakako da ostaje uvijek to pitanje slobode odabira. Ja vjerujem da bi sam festival bio daleko uspješniji kad bi funkcionirao poput jednog in-festivala ili Ultra, kad bismo tu pozvali 3-4 vrlo poznate rock grupe, potrošili novce na to, zaradili bismo više novaca.
Međutim, da kako veliko je pitanje da li bi svrha Dubrovački idetni festival, koji smo danas toliko govorili, da li bi bila ispunjena, je li bi to bio ambijentalni festival, je li bi on bio povezan sa dubrovačkom tradicijom, sa hrvatskom tradicijom, sa hrvatskim pismom, sa hrvatskom kulturom. To je nešto o čemu doista danas trebamo možda voditi brigu više nego ikada. Pred nama su nove generacije, ja to govorim samo kritično iz pozicije oca troje djece, koja dakle upravo prolaze kroz školski proces. Vjerujte da njihova djeca će slabo natucati hrvatski jezik, već ga sad slabo govore, slabo će ga natucati i jednostavno moramo na to misliti. Prevelik je zalog onoga što su naši preci ostavili, evo kad vidite samo Držića, Gundulića, da ne govorimo o sjajnoj predpovijesti Držića, dakle koji nije došao ni od kuda, nego je tu postojala jedna velika tradicija pismenosti u petrarhističkom stilu. Dakle, samo zahvaljujući tome je hrvatski jezik sačuvan i mi doista danas govorimo ovakvim prekrasnim jezikom koji su nam u stvari oni ostavili. Žalosno bi bilo kad bi to sad dvije generacije iščezlo. Dakle, ovako je, znači ja sam sastavio tekst i glazbu, onda je kolegica Ivana Jović, ona je bila ljubazna pa je mi je pomogla oko samog dubrovačkog jer nisam dovoljno vješt. Normalno, ja sam znao par izraza, ona je zbilja, ja bih rekao, prava profesorica, dakle zbilja, pokušali smo locirati govor na jedan vrlo zanimljiv način, evo to će vam biti zanimljivo zato što ima nekoliko elemenata u samom tekstu, znači ja sam se trudio izvući ono najpoznatije dubrovačke književnosti, dakako imamo sve tradicionalne elemente otvaranja tu, znači imamo kneza, imamo malo vijeće, imamo također predio ključa, imamo negromanta, dakle početak iz Dunda Marva njegovog monologa koji se onda mijenja u nešto drugo. Imamo jednu malu epizodu iz Viktorije od neprijatelja koju smo značajno preradili, Ivana i ja, dakle gdje se radi o svatovima na koje dolazi i Marin Držić. Glavom je Bradan koji nešto priča. E sad tu ne smijem vam dalje odati. I ono što je jako važno, dakle nisam se držao samo dakle, renesansne književnosti, nego sam uzeo također po meni jedan užasno nepravedno zanemaren tekst, a to je Kate Kapuralica, Stulija, i u stvari sam uzeo Maru i Katu koje su na neki način poput onih dvojice iz Muppet Showa, dakle, koji na dubrovački način reagiraju, komentiraju sve ono što se događa tijekom otvaranja. Tako da su one neka vrsta kontrapunkta sa samom osnovnom pričom. Evo, ako vas to zadovoljava. I zgodno to kažem što Ivana locirala, dakle imamo i dubrovački 19. stoljeća i dubrovački 16. stoljeća, a imamo i suvremeni. Evo.